Na području Slavonije i Baranje turizam se posljednjih godina sve više razvija i postaje prepoznatljiva gospodarska grana koja može generirati rast na području naše županije. Osobe s invaliditetom predstavljaju značajnu skupinu turista na međunarodnom tržištu, stoga smo odlučili raditi na stvaranju preduvjeta za razvoj pristupačnog turizma kako bismo i toj skupini potencijalnih posjetitelja omogućili da se upoznaju sa svime onome što nudi Slavonija i Baranja. Da bismo uopće mogli razvijati pristupačni turizam, prvo smo trebali uvidjeti situaciju na terenu. To smo učinili na način da smo izradili studiju pristupačnosti tako da smo obišli 100 turističkih lokaliteta i znamenitosti te ustanovili njihovu pristupačnost, odnosno prilagođenost za osobe s invaliditetom. Na temelju toga pokazalo se da su mnogobrojni objekti, odnosno znamenitosti, zaista već prilagođene osobama s invaliditetom, ali i da dobar dio njih tome još nije prilagođen. Onaj dio znamenitosti i objekata koji nije prilagođen nastojat ćemo upravo realizirati i prilagoditi kroz projekt ADOB. Pored toga, u okviru projekta ADOB nabavit ćemo i svu potrebnu opremu za osobe s invaliditetom koju će osobe s invaliditetom, odnosno turisti, moći iznajmiti kada budu posjećivali sve turističke znamenitosti i objekte. Također ćemo izraditi web stranicu i mobilnu aplikaciju koja će biti izrazito korisna za sve turiste i osobe sa invaliditetom, jer će putem nje moći odabrati svoje rute koje žele posjetiti, znamenitosti, atrakcije, objekte i moći će vidjeti kako im je na raspolaganju sva oprema koja im može pomoći i olakšati njihovo snalaženje, odnosno posjet pojedinim kulturnim, odnosno svim drugim turističkim atrakcijama i znamenitostima. Do potpuno pristupačnih lokacija još je dug put, ali ovo su koraci i u budućnosti namjeravamo aplicirati slične projekte, aktivno raditi na promociji važnosti osiguranja pristupačnosti, pa i kroz eventualne potpore poduzetnicima koji će prilagođavati svoje objekte i usluge i sve druge vrste potpora naravno koje možemo pružiti.